a pred kraj ćemo i članovi izvršnog odbora za pripremu i organizaciju programa Dočeka nove 2010. godine predstavili su program i sudionike programa kao i lokaciju dočeka novogodišnje noći. Ovogodišnji doček nove 2010. godine održat će se na lokaciji ispred vječne vatre. Organizaciju ovog dočeka je financirao grad Sarajevo u saradnji sa 4 gradske opštine. U organizaciju idemo sa minimalnim sredstvima koja u ovom trenutku čine 80.000 konvertibilnih maraka koje će obezbijediti grad Sarajevo i po 10.000 konvertibilnih maraka koje će obezbijediti svaka gradska općina pojedinačno. Program će se sastojati iz dva dijela. Prvi dio je dječji program Mario Ario traži karaoke zvijezdu koji će se održati u multimedijalnoj sali općine Novi Grad sa početkom u 15 sati i bit će takmičarskog tipa. Za njih su predviđene nagrade za sve učesnike, novogodišnji paketići, ali su novogodišnji paketići predviđeni za ostalu djecu u sali. Drugi centralni dio održat će se ispred vječne vatre sa početkom u 21 sat i 30 minuta, gdje će svi prisutni moći uživati uz brojne bosansko-hercegovačke muzičare koji će ih zabavljati do ranih jutarnjih sati.